Kako se riješiti gljivica na nogama uz pomoć prirodnih sastojaka? Gljivice na nogama i noktima su najčešće posljedica plijesni ili kvasca, a nerijetko su bolne i neugodne. Razvoju gljivica pogoduju topli i vlažni uvjeti. Bijela ili žuta mrlja na vrhu noktiju je najčešće prvi studij infekcije noktiju, odnosno gljivica. Gljivice na nogama s vremenom mogu mijenjati oblik i boju, a nokat se može početi i listati, što može biti vrlo neugodno. Bez liječenja gljivica se najčešće ne možemo riješiti, a ono što vjerovatno niste znali jeste da je soda bikarbona jedan od domaćih učinkovitijih lijekova za gljivice. Gljivice se najbolje razmnožavaju na vlažnim i toplim mjestima poput kože između prstiju na nogama. Kako izliječiti gljivice prirodnim putem? Kako iskoristiti sodu za pomoć kod gljivica? Soda bikarbona se za liječenje gljivica na nogama i rukama može koristiti sama ili u kombinaciji sa drugim proizvodima. Mješavina sode i ocata je dobra upravo zato što soda bikarbona nije funkcidna, što znači da neće ubiti gljivice, ali će spriječiti njihovo širenje i rast, dok ocat koristimo kako bi ubili gljivice. Potrebni sastojci su vam 2 do 3 kašike sode bikarbone, 1 šoljicu jabučnog ocata ili sirćeta i oko litar do litar i pol vode, posuda za natapanje nogu i ubrusi. Natapajte noge oko 20 minuta, a zatim dobro osušite papirom noge. Ponovite to više puta dnevno. Ideja ovog postupka je ta da će ocat prvo uništiti gljivice, a soda će spriječiti njihov daljnji rast i širenje. Ljekarsku pomoć kod gljivica na nogama potražite u slučaju da je crvenilo jako izraženo, te u slučaju da se pojavilo oteknuće koje boli. Ljekarsku pomoć trebate potražiti ako se stanje ne popravlja ni nakon liječenja.